U gostionici Mirna Koliba u Preradovićevoj 31, 6. studenoga 1903. osnovan je Akademski športski klub. Utemeljila su ga devetorica studenata na čelu s Krešimirom Miskićem i Hinkom Virtom. Već sljedeće godine iz patriotskih razloga u ime kluba dodan je pridjev hrvatski, te je nazvan Hašk. Ključan je to bio poticaj za osnivanje Hrvatskog športskog saveza. Dovode u Zagreb gotovo sve takozvane velike sportove. Sanjkanje, skijanje, plivanje, hokej na ledu i na travi, tenis, hazenu, mačevanje te brojne druge. Boje kluba bile su crvena, bijela i zlatna, izabrane kao najčešće korištene u hrvatskim povijesnim grbovima. Klub je od samog nastanka popularizirao nogomet. Haškovci organiziraju utakmice i prevode s engleskog jezika nogometna pravila, a kada od zagrebačkog nadbiskupa Antuna Bauera 1911. na korištenje dobivaju parcelu u Maksimiru, uređuje se prvi stadion u Zagrebu, poslije kolokvijalno zvan Kokošinjac. Nakon Prvoga svjetskog rata preko natjecanja Zagrebačkog nogometnog saveza ulazilo se u završnicu prvenstva Jugoslavije, čime nastaje rivalstvo Crvenog Haška i Modrog građanskog, tada najveći derbi hrvatskog nogometa. Pobjednik te utakmice bio je najveći favorit za prvaka države. Građanski na krilima podrške HSS-a i židovskog kapitala uskoro postaje najorganiziranija i najuspješnija nogometna ekipa u zemlji. Ipak Hašk vezan u Zagrebačku nadbiskupiju ostaje najozbiljniji suparnik. Postaje prvak Jugoslavije 1938. što je ujedno bila kruna karijere tada najboljeg hrvatskog igrača Ice Hitreca. Tijekom Drugoga svjetskog rata Hašk je, poput Zagrebačke nadbiskupije, postao oporba ustaškim vlastima. U Maksimir se tada sklanjaju nakon što je Hajduk odbio nastupati u talijanskoj ligi igrači Gajo Rafanelli, Ljubo Kokeza i Ratko Kacijan. U komunističkoj Jugoslaviji ukinuti su i Hašk i Građanski, čime se modra boja novoosnovanog kluba Dinama seli na Haškov nacionalno-crveni Maksimir.